Zimski mjeseci tradicionalno su rezervirani za malonogometne turnire. Jedan takav već se punih 10 godina igra i u Lepoglavi. Doduše, za razliku od zlatnih godina ovog natjecanja, kada je bogat nagradni fond u Lepoglavu privlačio neka od najpoznatijih malonogometnih imena, ovogodišnje izdanje je dosta skromnije. 2005. godine, kada je izgrađena dvorana, krenuo je prvi turnir. Evo godina za godinom i došli smo do 10 turnira. Zadovoljni smo sa svim ovim godinama. Istina, ove zadnje dvije nisu u planu kako smo mi planirali da bi se to trebalo razvijati, ali situacija kakva je danas u zemlji odrazila se na naš turnir. 40 ekipa svrstano je u 10 skupina. To je u 10 godina najmanji broj koji smo imali do sad. Imali smo 3 godine i 80 i više ekipa, ali vjerujem da kvaliteta ove godine će isto biti zadovoljavajuća. Još nismo vidjeli sve ekipe, tako da ne znamo iza imena koje se igrači kriju, ali Lepoglava je poznata po kvaliteti, po odličnim igračima koji dolaze i Lepoglava je teško osvojiti. To znaju svi koji su igrali, a i vidi se u našem hodniku na slikama koje su pobjednice Lepoglava. Recesija je uzela svoj danak i u organizaciji ovog natjecanja. Problemi oko pronalaska glavnog sponzora utjecali su i na nagradni fond, pa će tako pobjedniku turnira pripasti tek 5.000 kuna. Grad Lepoglava je pokrovitelj turnira sa 25.000 kuna i to nam u velikom pomaže da možemo podržavati, voditi turnir na nivou kakav smo postavili, jedan visoki standard. Ja vjerujem da ćemo sljedećih godina, ako situacija popravi, da ćemo se opet vratiti na onaj nivo koji je bio do prošle godine. Pred nama su još dva vikenda s utakmicama po skupinama, nakon čega slijedi nokaut faza, dok je finalni dan na rasporedu 16. veljače.